Zagrebačku i Koprivničko-križevačku županiju ili kako mi kažemo Podravina i Prigorje paleta doživljaja. Sam taj naziv paleta doživljaja, ono što svakako morate posjetiti je rijeka Drava koja protiče kroz našu županiju. Možda se provozati našom biciklističkom stazom Drava Rut, uživati u planini Kalnik, u penjanju, Đurđevečki peski, Hrvatska Sahara, jedan od fenomena, jedini u svijetu, Naiva, Hlebinska škola Naive. I naravno tu su i manifestacije koje imaju i oznaku top manifestacije, a i renesansni festival koji je prošle godine proglašen najboljom manifestacijom na području Republike Hrvatske. Kalnik je jedna vrlo pitoma planina, pogled je prekrasan, pogled seže skroz do Bilogore, do Varaždina, Međimurja, Mađarska, Sljeme. U planinarskom svijetu svi znaju za 7 zubi na Kalniku. Vrh Vranilac se nalazi na 630 metara, dom nam je na 430. Imamo tu stari grad. Na starom gradu toliko ima penjača da su stijene pune penjača iz Mađarske i iz Hrvatske, a o planinarima da ne pričam. Vrvi se vikendom od planinara. Naša općina ima 3 stupa turizma, prvenstveno je to ušće Mure u Dravu koje je jedino sačuvano europsko ušće na području, zapravo u Europi, dviju nizinskih rijeka, sva ostala ušća su regulirana. S druge strane tog ušća je ornitološki rezervat Veliki Pažut i treći naš stup je jezero Šoderica koje je nastalo djelovanjem čovjeka, ali sve od 60. godina prošlog stoljeća se polako to razvija. Komadić raja Hrvatske, naša rijeka Drava, popularno zvana Hrvatska Amazona, netaknuta, zaštićena priroda, prirodne ljepote, uživanje uz pustu rijekom Dravom, kupanje. Ta rijeka Drava je isto tako godinama hranila okolno stanovništvo i ostala je netaknuta i stvarno se evo trudimo da tako i ostane kako bi kao i lokalno stanovništvo, ali i svi posjetitelji mogli uživati, maknuti se od užurbanog života, gradske vreve i doći stvarno u Komadić raja, netaknutu prirodu na rijeku Dravu.